Kako je to naglasio ministar graditeljstva i prostornog uređenja, u izradi zakona o obnovi nakon potresa sudjelovalo je niz institucija, pa tako i Hrvatska komora inženjera građevinarstva. Kada se zakon i donese, što će biti u rujnu, tek slijedi pravi posao, a obnova mnogi procjenjuju trajaće godinama. Mi sada odlazimo uživo do Kaštel Kambelovca, gdje nas putem Skype-a čeka predsjednica Hrvatske komore inženjera građevinarstva Nina Dražen-Lovrec. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima. Zakon o obnovi nakon potresa ide u prvo čitanje i dalje u Saboru. U ovom trenutku traje rasprava. Vaš stav o tom zakonu, gdje do drugog čitanja vidite prostora za poboljšanja i jesu li se uvažile naravno i vaše primjedbe, odnosno vaše sugestije pri izradi zakona? Evo, kao što ste već napomenuli na samom početku, Hrvatska komora inženjera građevinarstva bila je od samog početka uključena u izradu zakona. U sklopu stručnog savjeta naše kolege, predstavnici komore, sudjelovali su u izradi stručnog dijela, odnosno smjernica koje se odnose na mehaničku otpornost i stabilnost građevine, tako da se kompletna obnova zgrada može izvršiti u više razina, a ne samo u razini od 100% u skladu sa postojećim propisima, seizmičkim ili samo popravak kako je sad definirao postojeći zakon. Hrvatska komora može zaista izraziti svoje zadovoljstvo što su naše primjedbe i sugestije i naš rad usklađen i interpoliran u sam zakon. Isto tako možemo reći da je nakon e-savjetovanja u ovom vremenu došlo do znatnih izmjena zakona i mi smo zadovoljni sa time, naročito s ovim stručnim dijelom koji će postati sastavni dio ovog zakona. To je pohvalno, moram priznati da se do sada prilikom donošenja zakona često puta događalo da se ne sluša struku, no sada znamo što se sve događalo ovih proteklih nekoliko mjeseci od trenutka kada je Zagreb pogodio potres i njegovu okolicu. Kreće li sada cijela priča iz početka? Mi znamo, svjedočili smo već izlasku terena i građevinaraca i arhitekata, dakle, procjenjivalo se u kom stupnju oštećenja je neki objekt, no što sada kad se taj zakon donese, dakle, u rujnu, od kuda se kreće? Evo ovako, moram samo napomenuti da su naši inženjeri od samog početka uključili u pregled svih zgrada oštećenih potresom i ocijenili su njihovu oporabljivost, tako da je do sada pregledano više od 25 tisuća građevina, od kojih je 1300 dobilo crvenu naljepnicu, znači neuporabljivo, oko 5 tisuća je dobilo žutu naljepnicu i 19 tisuća je dobilo zelenu naljepnicu. Nakon donošenja ovog zakona treba prvo pristupiti odabiru projektnih tvrtka koji će izraditi projektnu tehničku dokumentaciju. Kao što je ovim zakonom predloženo, bit će pozivni natječaj, tvrtke će se pozivati koje će dostavljati ponude. Prva faza izrada projektno tehničke dokumentacije u sklopu koje će se izvršiti detaljan pregled zgrada. Ovaj pregled je bio brzinski pregled da se vidi da li su zgrade uporabljive ili nisu uporabljive. Znači, nakon detaljnog pregleda, snimka postojećeg stanja, znači svih pukotina, svih oštećenja, prema potrebi izvršenja ispitivanja pojedinih konstrukcija, pristupit će se izradi projektno-tehničke dokumentacije, znači projekta temeljem kojeg se može raspisati natječaj za izvođenje i pristupanju ovoga izvođenju i sanaciji samih građevina. Dobro, sada ste već dali naslutiti koliko je to sve skupa komplicirano, ovo što sada slijedi. Kada onda, naravno prije svega tu mislim na građane, znamo da mnogi od njih nisu još i dalje u svojim domovima, mogu očekivati da bi obnova mogla krenuti fizički. Dakle, tu treba raspisati natječaje, treba urediti cijelu tu, pripremiti dokumentaciju. Dakle, kada bi se onda krenulo s radovima, naime, zakon se donosi u rujnu, kažem, kreće onda ova cijela priča, a onda dolaze neke prve kiše, to možda nije nekako najidealnije vrijeme za gradnju. Ovako, kako što svaki proces ima svoj tijek, isto tako proces izrade projektno-tehničke dokumentacije iziskuje jedno potrebno vrijeme koje će trajati od 2 do 6 mjeseci, zavisi o samoj kategorizaciji oštećenja i o veličini same građevine. Naši inženjeri zbog samog nedonošenja ovog zakona pristupili su inicijativi prema našem resornom ministarstvu i krenuli smo u izmjenu podzakonskih akata tehničkog propisa za građevne konstrukcije u kojem smo željeli da se
smjernice koje su trebale biti prilog ovom zakonu koje sada u prvom čitanju donesu i budu sastavni dio tehničkog propisa. Na taj način smo znači cijelu tu proceduru da omogućimo našim projektantima, a i našim građanima da već sada pristupe izradi projektno tehničke dokumentacije, napravili izmjenu tehničkog propisa na način da su propisane razine, kao što sam već rekla, 4 razine moguće obnove konstrukcije. Prva razina je popravak nekonstrukcijskih elemenata, druga razina je popravak konstrukcija, treća razina je pojačanje konstrukcija, a četvrta razina je cjelovita obnova. To znači da svaka kategorija zgrada može imati svoju razinu obnove, a u sklopu te definiranih tih razina obnove definiran je zahtjev, znači koji treba zadovoljiti, definirana je dokumentacija koja se treba izraditi, radovi koji će se izvršiti prema svakoj kategorizaciji zgrada. Znači, sam naš zakon koji je sada u izradi i koji je u donošenju dozvoljava investitorima, odnosno vlasnicima, da sami krenu u izradu projektno-tehničke dokumentacije kako bi pripremili pripremne radnje da mogu pristupiti obnovi. Jer naravno sve to ima svoj vremenski tijek. Nakon završetka projektne dokumentacije treba ponovo provesti natječaj za odabir izvođača, a samo izvođenje i sama sanacija isto ima jedan svoj vremenski rok trajanja koji će sigurno biti 6 do godine dana prema samoj veličini konstrukcije, a neke značajne zgrade od interesa Republike Hrvatske, sakralni objekti, javni objekti zahtijevat će dugotrajnu obnovu koja će sigurno trajati više od jedne godine. Mm-hmm. I koliko je sada onda važno da ta sanacija ne bude samo kozmetika, odnosno da se cijelom poslu pristupi krajnje ozbiljno, da se obnovom preveniraju buduća eventualna uništenja zgrada u slučaju novih potresa. U tom smjeru je danas nešto govorio i premijer. Dakle, koliko je važno da se ovaj posao obavi kvalitetno? Evo, upravo to je bil cilj naše izrade tih smjernica i prijedloga ministarstvu da sve zgrade koje su oštećene nećemo i vraćati u postojeće stanje, jer kada bi samo pokrpali zgrade koje su oštećeni, zidovi su raspucani, žbuka je popadana, vezivni materijal se istrusio. Kada bi samo takve zgrade pokrpali, ta oštećenja koje su vidjela, one bi bile u lošijem stanju nego što su bile prije potresa. Sve ove razine obnove su predviđene na način da se potresna otpornost svih kategorija zgrada digne iznad postojeće potresne otpornosti, s time da je cjelovita obnova znači da će sve zgrade od najvećeg interesa Republike Hrvatske, bez koje ne može se funkcionirati, to su bolnice, To su policijske uprave, to su vatrogasne postaje, zgrade bez koje ne može funkcionirati naša država, dovesti na nivo postojećih seizmičkih propisa Eurokoda 8. Sami ste sad rekli, dakle, procjena je struke da bi ova sanacija mogla potrajati ne godinama, nego može čitavo desetljeće. Što će biti onaj najzahtjevniji dio pri tome? Najzahtjevniji dio, znači prvo moramo krenuti sa najviše oštećenim zgradama. Ja bih rekla sa zgradama koje imaju crvenu naljepnicu na način da paralelno treba krenuti u obnovu stambenih zgrada. Znači ne možemo staviti stanovnike Donjeg grada Zagreba da ostanu bez svojih stanova, moramo ih vratiti u njihove kuće, znači krenuti sa tom obnovom, a paralelno krenuti sa obnovom javnih zgrada kao što su škole, bolnice, vrtići da možemo normalno funkcionirati. Obnova je dugotrajna, zahtjevna, za neke objekte koji su pod zaštitom konzervatora trajaće ne jednu godinu nego više godina dok se svi konzervatorski uvjeti zadovolje, a isto tako za te zgrade koje su pojedinačno kulturna dobra prema prijedlogu zakona i koji se nalaze u zaštićenoj povijesnoj zoni, napravit će se poseban program cjelovite obnove te zone i pojedinačnih kulturno zaštićenih zgrada. E sada, tu se postavlja uvijek jedno pitanje, ko bi trebao zapravo imati prvenstvo kod sanacije, osim stupnja oštećenja, da li je riječ o privatnim kućama, stanovima ili o kulturnim objektima i je li uopće jednom treba isključivati drugo? Ja mislim da ne treba nijedno isključivati drugo, da se paralelno može krenuti i sanaciju privatnih kuća i u Markušecu koji su stambeni i poslovni zgrade. Živati drugu situaciju. Mi moramo, znači, ljudima kao što smo rekli, omogućiti da svoje domove, to je jedno, mi moramo olakšati način da mogu svoje domove, a isto tako obnoviti javne objekte, da se tu pustu škole, vrtiće, koje su doživjele velike oštećenja,
saniraju i da se obnove na način da mogu funkcionirati. Naravno, posebna priča je rekonstrukcija bolnica koje su poseban problem. Dosta su one oštećene. Iako su zgrade već bile stare, rekonstrukcije su izgleda ove dodatno oslabile. Dakle, u kakvom stanju je taj dio priče i koliko će to isto također biti obiman posao? Mislim, da li treba uopće razmišljati o nekim dugoročnim rješenjima? Izgleda da smo izgubili vezu sa... Ovdje sam, čujemo se. Čujemo se, ali se ne vidimo. Malo su nam oslabile veze, ali ako nas čujete, samo kratko, htjela sam pitati zapravo i o dijelu bolnica. Dakle, dosta bolnica je stradalo također u ovom potresu. Koliko je, kažem, sada zahtjevno i to obnavljati? Ili treba li razmišljati zapravo o nekim dugoročnim rješenjima? Znamo da je dosta tih bolnica smješteno u samom centru grada, da bi ih možda trebalo razmišljati o nekim trajnim rješenjima koje isključuju te već oronule zgrade u kojima one jesu. Kako bi zaista mogli točno definirati oštećenje i cijenu i veličinu zahvata koje treba odraditi da bi se te bolnice dovele u stanje funkcionalnosti, treba krenuti sa izradom projektno tehničke dokumentacije, procjenom troškova, sa ispitivanjem postojeće konstrukcije i nakon toga kada se dobije financijska konstrukcija i veličina zahvata i vrijeme koje je potrebno da se same te zgrade obnove, treba donijeti odluku da li će se ulaziti u obnovu tih zgrada ili će se krenuti u izgradnju novih bolnica na novim lokacijama ukoliko studija, odnosno procjena, pokaže koji put je ispravniji i bolji za naše građane. Samo još kratko jedno pitanje, tiče se zapravo vaše struke. Znamo da je sada ovo velika prilika i za građevinarce, da firme koje se bave tim poslovima sada naravno dobiju ovaj posao. Međutim, i među samim građevinarcima postoji različiti kriteriji. Dakle, neki od njih spuštaju te kriterije. Vidimo da zapravo je to na primjerima neke zgrada koje su se obnavljale ili su se možda čak i u ovoj novogradnji pojavljivale. Dakle, imate li vi neki apel zapravo da se ne ide ispod nekakvog minimuma? Pa naša struka uvijek upri. Mi smo struka koje naše rješenja, znači kao projektanti, kao nadzorni inženjeri, kao izvođači, odgovorni smo za život i zdravlje korisnika. Znači od sada za cijeli život. Baš zbog toga što se troši javni novac, da se ne dogodi da se daju loše rješenja, odabiru loše tvrtke, napravit će se javni poziv koji će biti evaluiran temeljem javne nabave, da se jave tvrtke koje će imati ozbiljan pristup sa referencima koji mogu izvršiti ovu obnovu. Što se tiče samih projektanata koji će sudjelovati u ovoj obnovi, mogu reći da naši projektanti su iskazali veliko stručno znanje na način da smo vidjeli da sve zgrade koje su rađene, znači nove zgrade, armirano-betonsko zidane zgrade koje su rađene u skladu s seizmičkim propisima, nisu doživjeli oštećenja. Znači mi smo pokazali da imamo znanja, da imamo kompetencije i da možemo pomoći svakako Zagrebu. Ali zbog toga što se troši javni novac, da se opet ne bi dogodilo taj način, trebamo sve zgrade obnoviti, znači prvo projektnom rješenjem na način da njihova seizmička otpornost, kao što sam već napomenula, moram još jednom, bude veća od seizmičke otpornosti koje su sada imali i na način da se radi sve u skladu sa važećim propisima i da svi u lancu, znači svi u lancu koji sudjeluju u fazi gradnje, a to su projektanti, nadzor i izvođači, rade u skladu sa propisom i poštuju rješenja u skladu sa projektnom dokumentacijom. A naravno, ovaj zakon je isto tako predvidio da će odrediti maksimalnu razinu cijena usluge, radova i materijala, što mislim da će biti dobro, da neće ići u neke stvari, znači loše da u nekakvo profiterstvo, da neko ne bi zarađivao na velikoj muci i tragediji ovih ljudi koja se dogodila. Gospođo Dražin Lovac, hvala vam puno na svim ovim pojašnjenjima i gostovanju u Newsroomu. Hvala lijepo i vama, doviđenja. Dalje je bilo dobro, dalje...